Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege, započeo bi na slijedeći način, evo nekih simptoma prema kojima se može prepoznati ovisnika o kokainu, često šmrcanje, hiperaktivnost, bezrazložna euforija, proširenje zjenice, narkoman naučen na koku zadržava lucidnost, ima razvijen izvanredan smisao za prijevaru i laž svake vrste, zbog toga ako osoba nije dobro našmrkana kokainom teško ćemo prepoznati simptome drogiranosti itd., itd. ja sam jučer malo šetao po Pantovčaku, sasvim slučajno, bio je lijep dan i tamo negdje posred Pantovčaka pronašao sam ovo, unutra je upravo ono što vi mislite da je, dakle unutra je upravo ono što vi mislite da je, ponovit ću, ovo sam pronašao jučer popodne na Pantovčaku. Ja ovim putem pozivam ministra Božinovića, Ministarstvo unutarnjih poslova, znači Službu za borbu protiv zlouporabe narkotika, neka se pozabave s ovim, neka naprave izvide na Pantovčaku s obzirom da na Pantovčaku imamo ovo. Sad bi pričao jednu drugu priču, a ova druga priča je o jednome momku koji se zove Zoran, a taj Zoran je odrastao u jednom betonskom neboderu na 15. katu u Novom Zagrebu i često bi u svojoj dnevnoj sobi raspalio heroj ulice, zalijepio svoj nosić na prozorsko staklo i gledao svoje vršnjake kako se zabavljaju na ulici. Međutim, nije napravio domaći uradak i otac i mama, mama i tata ga ne bi pustili na ulicu. Međutim, prošlo je to razdoblje, on je se dočepao maturalnog plesa, tamo je pušio travu, što je kasnije nekoliko puta priznao medijima, slavodobitno, dakle, počeo sam se drogirati i taj gospodin je kasnije ušao i u politiku. Čak i postao i predsjednik jedne partije, Socijaldemokratske partije Hrvatske. Postao je i predsjednik vlade naše države, a ja ću reći nažalost, pošto nije bio moj kandidat, postao je i predsjednik države. To je lik koji danas u situaciji kada jedna Finska, jedna Švedska, evo ja ću se konkretizirati na Finsku, itekako strahuje za svoju egzistenciju i kada traži svaki mogući način da spasi živu glavu, on prijeti Finskoj sa suludim idejama. Međutim, nije on jedini. Nije on jedini. I ne likuje jedino Putin na njegovim suludim idejama, koji danas citira predsjednika vlade, pardon, predsjednika države Hrvatske. Također ga podržavaju i drugovi iz Mosta. Kolega Raspudić kojega je svojevremeno nazivao novi Tuđmanom i on danas govori da je to dobra ideja da se blokira ulazak Finske u NATO savez. Ja ovim putem pozivam kolege iz SDP-a, iz Možemo, iz tog lijevo-zelenog crvenog bloka, kako se god zove, čiji je on kandidat bio. Neka oni danas kažu što misle o njemu. Oni su ga podržavali u ono vrijeme kada je zajedno sa svojom prvom potpredsjednicom vlade Vesnom Pusić govorio o tome da je Hrvatska napravila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Podržavali su ga kada je rasterivao hrvatske branitelje pendrecima na Trgu Svetog Marka. Podržavali su ga kada je uvodio onaj prevarantski zakon o životnom partnerstvu. Gdje su danas? Danas su uz njega, koliko ja vidim, jedino kolege iz Mosta koje su zapravo bile u Lisinskom prije dvije godine i vikale Škoro, Škoro. A danas podržavaju Zokija. Dakle, stvar je ovdje iznimno jasna. Dvije su činjenice. Prvo, neka se ispita ovaj moj navod, a s druge strane, jako bitno, neka se i parlamentarne stranke, čiji je on bio kandidat za predsjednika, također očituju, a makar o njegovim psovkama, onih najdegutantnijih koje smo jučer čuli na televiziji. Hvala lijepo.
Imamo jednu povredu Poslovnika, kolegica Selak Raspudić, izvolite. Članak 238, omalovažavanje saborskih zastupnika. Nije svačiji politički cilj potrčati u zagrljaj Andreja Plenkovića na saborskim stepenicama. Neki od nas imaju i ciljeve koji odražavaju ključne hrvatske vanjskopolitičke ciljeve, a to je zaštititi prava Hrvata u BiH. A što se tiče opisa konzumenta ovog brašna koje ste donijeli u Hrvatski sabor, ta lucidnost, hiperaktivnost i sposobnost laganja mene začudno podsjeća upravo na govornika koji je upravo sišao s ove govornice. Dobivate opomenu, kolegice Selak Raspudić, ovo je bila replika, ali i kolega Zekanović će tražiti povredu Poslovnika, izvolite. Poštovana kolegice Selak Raspudić, ja moram još jedan puta radi hrvatske javnosti ovdje ponoviti nekoliko činjenica, znači članak 238 naravno. Prva činjenica da sam ja u oporbi, međutim akademskoj oporbi, a ne ravnozemljaškoj oporbi. Za mene je zemlja okrugla, za vas je zemlja ravna ploča. Vi ste ravnozemljaši sa diplomom. Druga važna činjenica, vašu stranku je Andrej Plenković potjerao iz koalicije i bili biste i danas u koaliciji s Andrejem Plenkovićem da vas nije potjerao. Ja sam ga napustio. Kolega Zekanović, i vi dobivate opomenu. Isto tako, ovo nije bila povreda Poslovnika. Hvala gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Da ne dobih ovaj komad papira prije 20-ak minuta, ja bih svoj slobodni govor posvetio kolegama Zekanoviću, djelomice Vrkljanu. Međutim, pošto se danas u 15 sati po našem vremenu održava globalna konferencija u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je glavna zvijezda Srpska pravoslavna crkva, a prvi govornik, dakle, tu su govornici iz 18 država, a prvi govornik je disident, sveštenik Srpske pravoslavne crkve Bojan Jovanović, koji će govoriti o nekim drugim nepodopštinama kojih je Srpska pravoslavna crkva puna. Pa ću se dakle zadržati na onome što rekoh prošli put kad sam gospodinu predsjedniku vlade postavio zastupničko pitanje, na koje sam dobio odgovor i ovaj put odgovorom nisam bio zadovoljan, ali je uslijedilo i masa komentara. Ja često puta ponavljam da mi nemamo upornijeg i podmuklijeg neprijatelja od Srpske pravoslavne crkve. Gospodo, ja sam to argumentirao ovdje. Ja sam citirao dijelove Valerijanovog memoranduma koji je nastao u 6. mjesecu 41. godine kad se raspala Jugoslavija i kad još uvijek ratnih zbivanja u toj Jugoslaviji nema. U Beogradu se sastaju dva centra najvažnije srbijanske politike u tom trenutku. Jedan predvodi Stevan Moljević, tvorac memoranduma Homogena Srbija, a drugi se radi u Muzeju Srpske pravoslavne crkve. Oni smišljaju najbolje i najkvalitetnije laži koje će im koristiti za ostvarenje svojih političkih ciljeva i tako taj Valerijanov memorandum, koji su oni prvo vrijeme zvali Dankelmanov, jer je to ime njemačkog generala koji je bio zapovjednik Srbije i koji je prvi dobio taj memorandum. Dakle, u tom memorandumu stoji da je prije bilo kakvih okršaja na prostoru bivše države, da je ubijeno oko prvo 100.000 Srba, pa je nakon toga, nakon 20 dana idu sa novim memorandumom 180 da bi završili sa 360.000 pobijenih Srba. Ja sam vam citirao ovdje kako vele da je u Lapcu, da su hrvatske ustaše pobile sve Srbe, da nitko živ ostao nije, a 48. godine po popisu u Lapcu preko 10.000 Srba, a samo 134 Hrvata, jer su Hrvati pobijeni i masakrirani. To isto vrijedi za Glinu, to vrijedi za Bosansku Krupu, to vrijedi za Drvar, to vrijedi za sva mjesta u tim, u to vrijeme najkritičnijim i najratnijim prostorima. Dalje, mene predsjednik upućuje na dvojicu, odnosno na dvoje ministara, jer za mene kad su dvojica, dvojica su, a kad je jedno žensko, drugo muško, onda je dvoje ministara. Na ministricu kulture i ministra uprave i pravosuđa. Da bi oni meni pojasnili nešto u vezi sa mojim zahtjevima i mojim viđenjem Srpske pravoslavne crkve.
Pa ne mogu ja razgovarati s ljudima kojima kad se spomene Hrvatska pravoslavna crkva, oni izgledaju kao da su u struju uključeni od straha. Pa znate, gospodo, što se je dogodilo 42. godine? Pa Pavelić je imao pismene ministre. Oni su znali kanon pravoslavlja i u skladu sa kanonom pravoslavlja utemeljili Hrvatsku pravoslavnu crkvu koja je u roku 3 mjeseca u svijetu priznata. Ona je čak dobila priznanje. Bivši predsjedniče, slušaj, ona je dobila priznanje iz Srpske pravoslavne crkve jer je Gavrilo Dožić, patrijarh Srpske pravoslavne crkve, priznao Hrvatsku pravoslavnu crkvu. O tome se dakle radi. Dakle, proučiti i vidjeti što se zbivalo, a kad pogledate Srpsku pravoslavnu crkvu, koja prvi put na ovim prostorima se pojavljuje 17.6.1920. godine, kad svojim dekretom Aleksandar Karađorđević je utemeljuje, on ne može dobiti tomos, ne može dobiti priznanje 2 godine, dok nije sa 1,5 milijuna zlatnih francuskih franaka podmitio. Nije mogao dobiti tomosa, znate zbog čega? Zato što kanon pravoslavlja kaže da granica crkve ide granicom države. Ako je stvorena kraljevina, odnosno prvo kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca, trebala je nastati pravoslavna crkva kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca. Nju je Aleksandar nazvao Srpska pravoslavna crkva kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca i zbog toga nije mogla dobiti tomos, a ja, nažalost, ne dođoh u priliku porazgovarati, odnosno prokomentirati. Evo, imam još sekundu.